Eba. Pa zar ima duša kao što je Edinova? To je Bogom data duša lukavačkih snova. Hvala. Hvala. Jesi nam mogao spava, sinu? Ja spava. Prije 64. Spavih je sad s kima da ode, ako bude ovo. Jesi, Jacika. Ovo bit ću na Lukavačko. Tako, tako. Evo, tek smo sad. Jesi, legijemo. Udo. Tajmo. Zvoli tamo. Tajmo. Priča. Malo nazad. Ulce, reko, ovdje, znate koji ste bilaki? 008. Ništa. Nešta puno razmišljate ovako za kružio, ne, i gubate. Gdje ti? Gdje je broj 6? Evo, samo. Hvala.
Thank you.